Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora gospodine Reiner, poštovane kolegice i kolege, meni se nekako čini da se u Hrvatskoj događa sustavno uništavanje malih i srednjih poduzetnika i da se sustavno događa pogodovanje velikim korporacijama. Čuli smo danas govore Hrvatske u sigurnim rukama, meni se čini da je istina potpuno drugačija, da u Hrvatskoj kamen nije siguran i da željezo nije sigurno jer neki i to kradu. Jesu li se zato borili naši branitelji? Evo ovdje je s nama general Prkačin. Jesu li zato ginuli momci i cure, žene? Jesu li zato ginuli heroji, cvijet naše mladosti? Da bi onda neki u ime lažnog domoljublja prsa su im poplavila od busanja u ime lažnog domoljublja dok su sebi punili džepove. A narod je sve siromašniji. Godišnje nam otimaju 60 milijardi kuna, to je Brisel rekao. Službeno korupcija pojede, ukradu interesne skupine u Hrvatskoj 60 milijardi kuna. To znači da u 6 godina mandata Plenkovića ekipa na vlasti i oko vlasti vezana na ovaj ili onaj način uz HDZ je ukrala 360 milijardi kuna novca hrvatskih građana. Moj kolega Troskot pitao je gospodina Majera na antikorupcijskom vijeću o muljavinama. Postavili smo pitanje INE, PPD-a, DXT-a, International, HEP-a. Što se događa tu? Drago mi je da iz suverenista kolegica Vučemilović isto kopa po tome. Neka sve što ne valja izađe van. 1 000 000 kuna vam košta 100 kvadrata kuće, ključ u ruke. Slušajte sad ovo, hrvatski narode, vi ste krivi. Vi koji sjedite doma, heroji dnevnog boravka. To znači da ugasimo korupciju, da birate ljude koji ne kradu, koji su pošteni, 60 tisuća kuna kuća godišnje, ponovit ću, 60 tisuća kuća novih svake godine mogli smo izgraditi. 360 tisuća kuća u 6 godina. To je cijena korupcije za koju ste vi odgovorni, jer vi birate ljude koji nemaju svetinje, kojima ništa nije sveto. Mater vlastitu bi prodali za šaku judinih eura. 40 milijuna kuna su vam troškovi izgradnje jedne škole. 15 milijuna kuna košta vrhunska izgrađena sportska dvorana. To znači da u 6 godina mandata Andreja Plenkovića mogli smo izgraditi 9000 najsuvremenijih škola, 24000 najsuvremenijih sportskih dvorana. Da se ne krade. Hoćete još? 90 peljeških mostova. Mogli smo premrežiti Hrvatsku da budemo ko mali Dubaji ovdje. Da mostovi idu od Zagreba do Krka, od Krka ne znam do kuda, Suska, od ovuda do nuda, od Pule do Varaždina. To smo mogli napraviti. Da ovi ne kradu. U 6 godina četveročlana obitelj u Hrvatskoj ukradeno je 375 tisuća kuna. Po popisu stanovništva, ako nas ima 3 800 000, godišnje ukradu 60 milijardi kuna, to je 16 tisuća kuna godišnje po osobi. Hrvatski narode, 1300 kuna vam kradu svaki mjesec. Kradu. 10% mladog aktivnog stanovništva pobjeglo je van. 500 tisuća Hrvata je pobjeglo iz Hrvatske. Pa šta se bježi iz neke zemlje gdje ti je dobro, gdje se osjećaš dobro, gdje vlast brine o tebi, gdje ljudi dobro žive. Istina je potpuno drugačija. Na Banovini dobro znamo što je. I dan danas, i zima će doći još jedna, znamo kako je tim ljudima. Istina je da globalističke struje u Republici Hrvatskoj, na čelu sa HDZ-om, potiču korporacije, sustavno otimaju moć iz ruku hrvatskog naroda, kradu radnicima, kradu referendume, kradu struju, kradu plin, kradu naftu, kradu umirovljenicima, oni kradu i kamenje i željezo, oni sve kradu. Sve kradu. Taj Plenković je kriv što Petra iz Pule zatvara svoju malu radnju. Godinama imala, ubili su je računi za struju. Taj Plenković je kriv što vrhunske žene proizvođači pelena iz Istre zatvaraju svoju tvrtku ovaj tjedan, ne mogu plaćati sulude režije. Taj Plenković je kriv što jedna od najboljih bravarija u Istri dobiva gotovo 100 tisuća kuna struje i odlazi van iz Hrvatske. Znate li zašto? Ma budimo otvoreni. Uz čast iznimkama jer ih ima. Ma, oni nikada i nisu voljeli Hrvatsku. Oni nisu živjeli za Hrvatsku. Uz čast iznimkama, oni su živjeli od Hrvatske.